Neverovatno. I u ovoj utakmici Hrvatska je ponovo bila miljenik sreće. En-Nesyri je propustio šansu da donese izjednačenje u 96. minutu i da odvede meč u dodatnih pola sata. Na kraju pobjeda Hrvatske u meču za treće mesto rezultatom 2:1. Dakle, Hrvatska osvaja treće mesto drugi put posle 1998. A Maroko je četvrti, najveći uspeh jedne afričke reprezentacije na mundijalima. Svira kraj! Svira kraj! Al Jassim, Hrvatska je pobjedila 2:1. Hrvatska je ponovno treća na svijetu. Ma bravo! 2 protiv Maroka. Još jednom Hrvatska treći puta među 3 najbolje momčadi na svijetu. Još jednom nakon 98. Hrvatska slavi u utakmici za brončanu medalju. I upravo tako, dakle, Hrvatska je po drugi put osvojila treće mjesto na svjetskom prvenstvu. U Kataru su večeras Hrvati sa 2:1 savladali